Želim vam divan dan i naravno sreću. Vjerojatno ste čuli za pojam babinjak. Ne znam kako se to u Hrvatskoj se kaže babinjak, kad se skupe žene, babe, kad zajedno pričaju. Htjela sam malo ispričati o tom babinjaku, da vidite zašto je to važno. Nekad davno, to se izgubilo kroz vrijeme, barem na taj način kako je to prije postojalo. Nekad davno su se žene družile. Ljuštile su kukuruz ili ne znam, ono, perje su radile ili su bilo što, nešto kuhale, radile na selu i tako dalje. I usput su sjedile na tom sjelu u krugu i pričale su. Pile su kavu, pjevale, pričale, imale su svoj babinjak. Za nas ljude kao socijalna bića, to je najvažniji dio da se družimo sa drugim ljudima, da sebe izrazimo pred drugim ljudima, da čujemo druge ljude kako se oni izražavaju. Tako prenosimo informacije, drevna znanja, saznajemo nešto o sebi, saznajemo nešto drugim, općenito saznajemo neke informacije koje su nam bitne za život i suživot. Dakle, iz tog razloga, pogotovo sada u ovo doba korone, odlučila sam da oformim Bojanin klub ili babinjak. Zašto? Zato što smo sada i ovako više manje zatvoreni u domovima, u kućama, a i da nismo, došlo je to neko vrijeme kad se diže svijest čovječanstva i kada se opet vraćaju one stare dnevne mudrosti, običaje i znanja, kada imamo priliku podići svoju svijest na tu razinu da zaista otkrijemo čovjeka ili ženu ili bića, ono duhovno, spiritualno biće u sebi, ono koje je nekako zbog želje za zaradom, stvaranjem, ostvarenjem ili bilo čime da se ostvarimo u tom materijalnom svijetu, nestalo. Zato sam oformila Bojanin klub, evo, babinjak by Bojana, Bojanin klub, kako bismo, evo tu je moja Leni malo hoće u kadar, kako bismo u stvari mi žene, kako bismo se povezale. O čemu se radi? Radi se o klubu koji će biti baziran na mjesečnoj osnovi, znači može se učlaniti na jedan mjesec, na dva, tri ili više, nije važno. Možete biti učlanjeni jedan mjesec, pa dva ne, pa četvrti dan, nije važno. I u tom klubu ćemo se družiti jednom tjedno, 90 minuta, preko platforme Zoom, dakle online, gdje ćemo pričati o mnogim temama koje nas muče, razrješavati mnoge naše izazove i probleme. Dakle, ja ću to moderirati i voditi, hvala Leni. I tako ćete dobivati i tehnike i znanja i čuti šta druge muče i čuti na koji način mijenjati percepciju, uvjerenja, kako općenito razmišljati o životu, saznati nešto novo od energijama, drevnim znanjima, zdravoj prehrani, zdravlju, duhovnosti, knjigama. Dakle, sve ono što nas žene zanima. Uz to druženje na tjednoj razini, online druženje koje će biti u trajnom vlasništvu, moći ćete ga gledati koliko god puta želite, ću vam slati i materijale koje će snimiti neke druge žene, neki drugi ljudi sa vrlo interesantnim temama iz područja duhovnosti, zdravlja, održavanja kuće, zdrave hrane, vježbanja i svih drugih tema koje nas žene zanimaju. I naravno uvijek će, svaki mjesec će biti jedna knjiga gratis, da ju proučimo pa da čak možda i o njoj izmijenimo, oformit ćemo i neku grupu gdje ćemo se možda upisivati. To su sve sad nadogradnje tog kluba. Za početak se, dakle, družimo, ovo što sam vam rekla, jednom tjedno, bit će to četvrtkom od 6 do pola 8, dakle 90 minuta. 6 sati ukupno mjesečno i dakle rastemo zajedno, družimo se zajedno, povezujemo se, umrežavamo se, dijelimo znanja, ostajemo žene. Žene koje na taj način se povezuju sa ženom u sebi, sa ženom drugdje, da se naučimo tome da se više, da nismo kompetitivne, nego da smo podrška jedna drugoj, da smo tu jedna za drugu, da se ne osjećamo same, da vidimo da kad jedna ima izazov ili problem, da vjerojatno mnoge druge imaju isti i sličan, jer se grupa nikad ne formira slučajno, uvijek grupa je upravo onaka kakva treba, uvijek naučimo puno iz priča drugih ljudi, preispitamo sebe. Ja se zaista veselim, ne znam ko će nas to odvesti, sigurno će se projekt nadograđivati i rasti i nuditi još neke druge mogućnosti koje sada u ovom trenutku u stvari se nisu ni otvorile, zato što
još ni grupa nije počela. Ja sad govorim o onom svom zanosu. Ja osjećam duboki zanos to radi. To je ono prva iskra inspiracija koja se meni dogodila u doba korone, koju želim podijeliti sa drugima i dati od sebe drugima. Do sad sam davala sebi, preispitivala sebe, a sad to sve skupa želim ispoljiti na van i dati dalje. Pa svi koji želite, dobro ste došli, prijavite se možete. Imate sve na mom webu, www.putpremasebi.hr, ili se možete informirati i prijaviti kod mene na mailu koji je isti putpremasebi@monkey.gmail.com. Veselim se, počinjem ovaj četvrtak, 30.4. u 18 sati. Što da vam kažem, inspirirana sam, veselim se i super mi je ovo, stvarno mi je ovo super. I bit će nam odlično. Taj babinjak i ti babinjaci će nam biti odlični. Eto, toliko od mene, želim vam divan dan i želim vam sreću. I naravno, izaberite sreću sada, ne jučer, ne sutra, nego sada. Lijepo vam hoće.